Lijep pozdrav svima, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. S nama je danas Fra Mario Knezović, hercegovački Franjevac, prilično britkog jezika. Fra Mario, dobro nam došli. Hvala, dobro vas našao i čestitam na ovom projektu podcast Bura i nadam se da će svaki gost ovdje moći slobodno govoriti ono što osjeća u srcu i što mu nadahnjuje pamet. To nam je jedna od ideja vodilja zašto smo uopće i pokrenuli ovo, jer smatramo da u mainstream medijima nije baš tako zgodno izraziti svoje mišljenje, odnosno da se nekako pokušava mišljenje nametati sugovornicima. Pa tako je, mislim, evo, mi živimo sada u takvom okruženju, pogotovo mi Hrvati u Bosni i Hercegovini, gdje je svaki mikrofon i svaka kamera za nas adut. To je samo paradoks stanja i medijskog sivila, neću reći mraka, u kojem mi živimo. Tako da ova dva vaša mikrofona i ove vaše 3 kamere mogu učiniti veliku stvar za širenje istine o poziciji općenito ljudi, onda nas Hrvata u Bosni i Hercegovini, pa i u kompletnom cijelosvjetskom društvu. Stvorila se nekakva percepcija da smo mi sa podcastom Bura jedni od prvih podcastera u Hercegovini, u Bosni i Hercegovini. Međutim, vi imate svoj projekat već odavno koji je također jedna forma podcasta. Pa dobro, neki drugi oblik. Ja imam svoj YouTube kanal Agape RTV i on je zapravo pokazao koliko se danas može ipak doći do ljudi ako se trudimo, ako radimo, osobito ako nudimo sadržaje koji su dosljedni, koji nisu intonirani prigodničarski, koji ne žele osvajati na jednoj, rekao bih, nekoj lažnoj platformi ljude ili na nekom niskom sadržaju. Tako da do sada više od 6 milijuna ljudi ima koji su gledali, pratili Agape RTV. Uglavnom su tu predavanja, propovjedi, neki osvrti, emisije Agape koje vodim na radio postaji Mir Međugorje. I to je zapravo samo jedan dokaz koliko danas možemo doći u srca ljudi na način koji nam omogućava današnja tehnologija ili moderni mediji, kako ih mi zovemo. I nevjerojatne su to stvari. Ja recimo kad često putujem vani, rijetko je naći čovjeka koji ne prepoznaje mene upravo sa YouTube kanala. I evo, to je poruka svima nama da možemo svi biti mi danas ljudi medija ukoliko shvatimo koliko je važno danas širiti dobro putem sredstava društvene komunikacije. Tehnologija nam zaista omogućava dosta toga, danas je to jeftinije nego ikad, zapravo je potrebno dobre volje i dobra ideja da se to sve može izrealizirati. Tako je, treba i raditi. Ja mislim da danas mi u medijima imamo jedno ljenčarenje. Ljudi jednostavno možemo na prste nabrojati kada je novinar izišao na teren i sam napravio neku reportažu ili je nešto snimio ili je sam zapisao. Većinom je to ili su poslale organizacije ili institucije koje organiziraju događaj pa se to nešto malo prepisuje ili copy-paste čini. Dakle, jedna lijenost vlada, treba raditi. Razumijem ja da će sad ljudi kazati nemoguće je poslati novinara na teren zato što nemamo financija. Ali mi imamo u Hercegovini nekoliko radijskih postaja koje se sufinanciraju iz proračuna općina ili županija. A ja ne vidim, vrlo rijetko vidim novinare tih medija da su došli nešto popratili, jednostavno se ponašaju kao komercijalne radio postaje koje poput džuboksa cijeli dan emitiraju, ne znam ni ja, promidžbene poruke i čitaju servisne informacije kao da mi danas ne možemo doći do servisnih informacija putem Facebooka, interneta ili na drugačije načine. Tako da su uopće ti radio stanice postale po meni besmislene ukoliko neće biti javni servis, ukoliko neće poprati neki događaj. Toga danas nema i jednostavno se onda pitamo što to uopće znači imati neki medij ukoliko on neće raditi i obnašati svoju funkciju. A ako će samo postojati zbog toga da se, ne znam ni ja, uposli 5-6 osoba koje će tu provoditi u zdimljenom i zapušenom prostoru svoje vrijeme, onda je to u sebi besmisleno, a osim toga blokira se mogućnost da netko drugi na bolji način sa manje novaca uradi taj njihov posao. Da, ono što trebamo radi gledatelja, možda svi ne znaju, je da mediji su vaš interes, istražujete medije, bavite se medijima, radite na jednom, čest ste gost bosansko-hercegovačkih medija.
Otkud je, da tako kažem, rodila se ta ljubav prema medijima? Pa dobro, ona je davno počela, još u djetinjstvu, a onda kasnije vjerojatno spletom okolnosti, nakon što je nastupio rat na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ja sam najprije počeo djelovati kao gimnazijalac klasične gimnazije u Dubrovniku, na radio Dubrovniku kao pomoćnik, suradnik, a onda kasnije u ratnom vremenu sam bio djelatan na jedinome mediju na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini. To je bila radio postaja Posušje, koja je bila tada, ljudi su je zvali hercegovački CNN, i puno više i puno značajnije od toga što mi danas možemo s odmakom vremena kazati. I onda kasnije je to išlo svojim tijekom, dolaskom u Zagreb, studirajući filozofiju, teologiju, nekako sam pratio i studije medija, novinarstva, i poslije na postdiplomskom studiju fakultet novinarstvo, političke znanosti, komunikologija, odnosi s javnošću. To je na neki način bio prostor mog interesa i hvala Bogu da je tako, jer čini mi se da na tom području nešto mogu dati, ne znači da je to veliko, ali ono malo što mogu. I onda iz tog područja sam radio i doktorsku dizertaciju iz područja digitalnih medija. I evo, drago mi je da mogu biti s ljudima i na neki način širiti evangelizaciju, ali jednu nadu. Jer danas nije samo širenje nade, pričanje utopijski da će biti dobro, da nam je dobro, misli pozitivno. To su New Age-ovske poruke. To nisu poruke koje imaju svoju temeljenost. Nada mora imati svoju realnost, mora imati svoju temeljenost, mora imati, rekao bih, viziju budućnosti da bi mi mogli govoriti o nadi. I ljudima danas ne možemo govoriti o nadi ako im skrivamo istinu. A danas se uglavnom želi govoriti o nekom optimizmu koji je više manipulacija i obmana, a daleko je od istine i one prave nade koju nam je donio Isus Krist. A to je da u nadi, bez svake nade, mi kao ljudi ipak možemo nešto učiniti. I ja mislim da je danas općenito društvo, ne samo nas u Bosni i Hercegovini, nego općenito u svijetu, nekako se želi reći da pojedinac ne može puno učiniti, da je pojedinac beznačajan. I na toj nekoj matrici se čovjeka svrstava u jedan koš ili u jednu bezličnu masu gdje si ti zapravo bezvrijedan ako nisi dio sustava, ako nisi dio mainstreama, ako nisi dio ili sustolnik onih koji dijele glavne karte ili kolače. Čovjeka se naravno danas vrlo često svodi na potrošačku jedinicu, konzumerističku jedinicu, a u tome svoju ulogu imaju i mediji. Recimo, ja sam dojma da mnogi mediji se bave mentalnom anestezijom masa, pokušavaju anestezirati mentalno široke mase, da se ne bi mislilo, da se ne bi propitkivalo, da se ne bi netko zapitao zašto je ovo ovako ili onako. Što vi mislite o tome? Pa stvarno je paradoks u našem vremenu da danas mi ljude koji pokušavaju misliti odmah stavljamo u neku kockicu da su sumnjivi ljudi. Dakle, danas ljudi koji misle, oni su sumnjivi. Zašto? Jer se ne uklapaju u već unaprijed predodređene šeme ili ne znam nija matrice u kojima oni moraju funkcionirati. Dakle, netko je napravio kutiju i mi jedino možemo to kutiji unutar te kutije možda što god ti reći. Ljudi se danas boje razmišljati zato što to nije na cijeni. A ljudi onda počnu se u svom vlastitom životu odnositi trgovački, tržišno, gdje kažu nije to pametno reći, jest pametno, ali nije pametno reći. Jest istinito, ali to će me koštati. I danas mediji čine puno dobra, da se razumijemo, ne smijemo ih nikada sotonizirati, jer pape su govorile i da su mediji divni Božji darovi, da je to jedan novi aeropag, da je to jedan novi trg, danas susretišta ljudi, jedno mjesto gdje možemo ipak u svu borbu, evo što i vi činite, iznijeti neka svoja mišljenja. Ali s druge strane imamo jedan drugi problem i samih tih mišljenja. Ja to često kažem da danas ljudi nemaju pravo na svoje mišljenje. Neće me ljudi krivo shvatiti, sada ću ja to elaborirati što po tim mislim. Dakle, danas se nama nametnulo ideja da mi svi imamo pravo o svemu imati mišljenje. To je velika i pogubna teza. Na što mi imamo pravo? Mi imamo pravo samo na istinu i na činjenice. I tek kad to čovjeku serviramo, kad dođemo do spoznaje istine i kada imamo pred sobom činjenice, onda mi na temelju toga možemo kreirati mišljenja. Ali danas ljudi bez ikakvih predznanja, da ne kažem znanja, bez ikakvih spoznaja, da ne kažem činjenica, imaju o svemu mišljenja. Evo ovih dana mi se svidjelo trener Liverpoola,
Klopp je rekao, što bi vi mene pitali uopće o koronavirusu? Ne moram ja imati o svemu mišljenje. Ja sam dobar nogometni trener ukoliko sam dobar i mene pitajte ono što je moje područje djelovanja. Mi danas želimo svi o svemu imati svoja mišljenja bez imalo truda da svoj mozak prisilimo da dođemo do činjenica, podataka, istina. Tako da mislim da u tom smislu mediji donose jednu zbrku gdje se u razne emisije pozivaju ljudi i kaže se svatko ima pravo na svoje mišljenje. Nema pravo čovjek na mišljenje, čovjek ima pravo na istinu, a onda iz te istine će izići njegovo prirodno pravo da iznosi ono što on promišlja, do čega je on došao na temelju tih podataka. Jedno je kad svi imaju mišljenje o nogometu, evo da se poslužimo primjerom Jurgena Kloppa, svi mi možemo imati pravo na mišljenje o nogometu jer je to zapravo potpuno bezazleno. To je zabava. Tako je, to je zabava. Međutim, vrlo je opasno, kao što je Klopp rekao, kad svi imaju mišljenje o koroni i javno ga iznose, jer na taj način em se širi panika, em se šire dezinformacije. Evo konkretno na tom primjeru, mi recimo danas vrlo teško možemo procijeniti što se zapravo tu uopće događa. Jer vidimo stalno propagandističke izvještaje o toj temi. Tako da je danas prosječan čovjek, ako se želi informirati, prilično zbunjen o toj temi i ne samo o toj temi, o mnogim temama, poput migranata, poput ovih događaja na Bliskom istoku. Dakle, to je sve prilično nejasno. Zavisi i možete onda imati mišljenje u skladu sa nekim taborom, kako smo ranije rekli, u okviru određene kutije. U svome djelovanju vi dosta govorite i o problemima, odnosno razlikama između jednoumlja i zajedništva. Koje bi to bile razlike? Zajedništvo je zapravo ukrstiti različita mišljenja i više različitih umova koji imaju spoznaje da bi nam bilo bolje. Ali problem je zajedništva u kojem se smatra da zajedništvo mora imati jedan, recimo tako, centralni ili izvorišni mozak gdje se sve kreira, a mi svi drugi smo samo pipci tog zajedništva. Dakle, nismo mi konzumeristi ni kreatori tog zajedništva, nego smo mi samo zapravo oni koji pušu u rog onoga koji je negdje sebi zamislio da on jedini ima punu istinu, da jedini ima monopol, ne znam nija, voditi narod, voditi zajednicu, bilo koju drugu, ne znam nija, društvenu instituciju i tu su ti problemi. Zajedništvo tek ima svoju funkciju ukoliko mi možemo imati različite gledišta, različita polazišta. Pitanje je kakvo je uopće zajedništvo, ako mi svi mislimo isto, onda nas ne treba uopće biti 10. Dovoljno da je jedan bude tu. Zajedništvo znači donijeti sve svoje kvalitete, svoja propitivanja, svoje sumnje, otvarati teme o kojima se možda još uvijek nije dovoljno popričalo, a danas se ne otvaraju teme, danas se teme zatvaraju. Danas se sve na neki način, poput obiteljskih problema, gura pod tepihe. I tako u tom smislu ja nisam pristaša zajedništva koje vodi u jednoumlje i sljepilo, jer u konačnici će svo to zajedništvo, to je ona priča kada je narod hodio kroz pustinju, onda su rekli mi smo pogubljeni. Jedan se javio za vođu, kaže ja ću vas voditi. Oni su svi rekli pa ti si idealan. Krasno je govorio, osvojio ih svojim planovima, kako će oni proći kroz pustinju, kako će doći do obećane zemlje. I jednostavno taj čovjek je osvojio njihov interes. I rekli su pa to je jednostavno idealan. Međutim, kasnije su vidjeli da je narod na putu izumirao. Potomstvo je nestajalo. Sve ih je bilo brojčano manje. Najedanput se jedan između njih usudio upitati tog vođu, gospodine, kamo vi nas vodite? Pa vidite li vi kamo nas vodite? Kaže ono, prostite, ja ne vidim, ja sam slijep čovjek. Evo, to su ti problemi gdje mi zapravo želimo ideološki idealizirati određene ljude i ja mislim svaka nacija nema svoju budućnost ukoliko mi poistovjetimo sebe, svoj narod sa bilo kojim pojedincem. Dakle, pojedinac nije narod, pojedinac nije budućnost, pojedinac nije ostvarenje svih naših snova. Te ideologije su prošle. Znamo da su mnogi kroz sustave povijesti misli sad neki je vladar na vlasti, ako nam on ode i nestane, sve će propasti. Dakle, to su te pogubne ideje u kojima ja ne vidim i ne želim u njima sudjelovati jer ne vode dugoročno dobru.
Mi možemo možda osjećati sada je to situacija, ali to je sve bildanje napetosti, bildanje jednoga šizofrenog stanja u kojem mi kažemo pa nemoguće je biti drugačiji. I Radić i Starčević su pisali o tomu kako je tragedija hrvatskog naroda što se veže uz ljude, a ne uz ideje. I danas mi možemo vidjeti dosta vezanja za ljude, a ne za ideje. Oko koje ideje bi se hrvatski narod u Bosni i Hercegovini danas trebao okupljati u zajedništvo, a da izbjegne zamku prelaska u jednoumlje? Makar evo, i sad ste i govorili dosta kritički i o samom zajedništvu. Pa ja sebi želim, što je Ćiro Blažević govorio, utvaram si. Sve vam stvari počinju iz malih bazičnih primjera. Ja na neki način, pod navodnicima, provociram i naše političko vodstvo. Evo, nema nikakvih problema. Imamo teškoće i oni su razvidni u Bosni i Hercegovini, uređenje je takvo kako jest, ili bolje rečeno, sustav neuređenja je napravljen da je nemoguć, to zovemo tom luđačkom košuljom, i tako dalje. Ajde, to je nemoguće u Bosni i Hercegovini. 2 su entiteta, 3 su konstitutivna naroda, sve to skupa. Ustav je uništen međunarodnim intervencijama. I ja to razumijem. Mi Hrvati u Bosni i Hercegovini tu smo u jednoj situaciji gotovo u nemogućoj misiji. Mi u ovoj sada situaciji nažalost možemo opstati samo priklanjajući se bilo jednoj, bilo drugoj strani. Što je jako loše. Što je do toga dovelo i došlo, to su sad druge teme koje možemo nekada drugdje pričati. Ali meni je ovo ideja. Hajdemo mi Hrvati, gdje smo većina, pokazati kako se pravi država. Ja ljudima kažem, ne daj Bože da sutra osvane 3. entitet. Od čega bi taj entitet živio? Taj entitet bi, bojim se, bio opljačkan za nekoliko mjeseci. Dakle, ne možemo mi pričati o entitetu, a nismo stvorili preduvjete ni alate kako će taj entitet funkcionirati, kako će on opstajati. Mi ne stvaramo uopće preduvjete da to opstane. Mi nemamo medije, mi nemamo javnu scenu, mi nemamo intelektualce slobodne, mi nemamo slobodnu misao, mi nemamo kulturu, mi nemamo oporbu. Nemamo ništa. Mi nemamo ništa osim priče o nečemu što bi trebalo imati. I onda kažem, slušajte, evo imamo mi nekoliko naših županija gdje su Hrvati apsolutna većina. Evo, županija iz koje ja dolazim, ja sam rodom iz Posušja, sad djelujem na Kočarinu, područje grada Širokog Brijega. Ja kažem, u redu. Evo, u našoj županiji nemamo problema ni s muslimanima, nemamo problema ni sa Srbima, nemamo problema te multietičnosti. Zašto nismo u toj županiji napravili sustav vladavine prava? Zašto u toj županiji mi nismo kazali, evo ovako trebaju funkcionirati Hrvati u Bosni i Hercegovini? Na ovim postavkama mi možemo graditi i od drugih zahtijevati da nas respektiraju, poštuju. Da ne kažemo našim općinama i tako drugdje. To je ono što ja na neki način gledam kao mogućnost našu. A zašto nismo napravili to o čemu govorite? Zato što smo se mi utopili u jednaku priču od koje zaziremo. Dakle, mi istodobno zaziremo od majorizacije, a zapravo unutar svoga političkog tkiva ili svoga naroda isto pravimo majorizacije. Zar nije majorizacija danas da imate određene slojeve ljudi koji nikako ne mogu doći do svojih prava? Zar nije majorizacija da određeni ljudi ne mogu dobiti posao ako nisu stranački podobni? Zar to nije majorizacija? Zar nije majorizacija kad mi ne možemo danas ostvariti najmanju, ne znam ni ja, svoju ideju ukoliko mi nismo dobili blagoslovo odozgo? Budimo iskreni. Znate, ljudi koji vole svoj narod, prije svega će prema njemu biti iskreni. Ako toga da nema, mi zapravo utopit ćemo se u jednu laž, u jedan mit, a mi danas živimo nekakav mit koji nam nigdje neće pomoći. Tako da mislim da danas imamo borbu i mi Hrvati moramo se izboriti za jednakopravnost Hrvata među Hrvatima. A onda naravno svim silama nastaviti se boriti za jednakopravnost svih tih različitih Hrvata unutar Bosne i Hercegovine. Ne trebaju isključivati jedna drugu, mislim. Apsolutno. Zašto bi isključivali? Da bi se Hrvati borili za ravnopravnost između sebe, to zbog toga je između ostalih stvari pokrenut i Hrvatski narodni sabor. I bilo je zamišljeno još kad se prvi put osnivao početkom 2000-ih
Dakle, bilo je zamišljeno da to bude jedan opće hrvatski nadstranački parlament u kojem će ljudi različitih političkih uvjerenja iznositi svoje stavove, da bi se onda nekako na kraju dolazilo do nečeg zajedničkog nazivnika koji sve povezuje i da se na taj način barem strateške odluke donose. Međutim, vidimo danas da to baš tako ne funkcionira. Mislite li vi da je kroz HNS moguće na kraju ipak nekako artikulirati neki hrvatski interes? A to pitam zato što mi danas u Bosni i Hercegovini imamo izborni zakon i kao minimalistički i maksimalistički hrvatski zahtjev u Bosni i Hercegovini. Pa ja mislim da je dobro da smo mi na razini Bosne i Hercegovine politički udruženi. Dakle, ne istomišljenici, nego udruženi. Ali je veliko pitanje što su ove male strančice donijele kao baštinu u taj Hrvatski narodni sabor, što su donijele. Više možemo govoriti o tome što su iz njega ponijele. Jer ako će biti Hrvatski narodni sabor mjesto gdje će marginalne ili male strančice koje se nisu isprofilirale iz raznih razloga, možda i zato što nemamo pluralizam unutar Hrvata, gdje oni zapravo gledaju samo kako će sebe kadrovski riješiti, onda u tom smislu taj Hrvatski narodni sabor nema nikakva smisla. On ima jedino smisao ukoliko će on biti jedna platforma nekog hrvatskog stava, kakav je da jest, ali dosljednog stava, što mi u Bosni i Hercegovini želimo. Ali evo, neka mi netko na 3 papira ili na pola papira ili u 3 rečenice kaže koji su trenutno glavni interesi Hrvata u Bosni i Hercegovini. Te priče o promjeni izbornih zakona prođu, dođu, oni se ne usvoje, opet se iznova stvara vlast, opet ćemo čekati nove izbore koji će biti presudni za nas. Za nas izbori više nisu izbori, to je prebrojavanje stanovništva, izlazi se u strahu, pod ucjenama, izlazi se kao jedan čopor koji će biti ugrožen od vukova, tako da je pitanje i slobode izražavanja. To je puno bezbroj pitanja koji neće dovesti do bistrine naših načela. Šta mi zapravo želimo u Bosni i Hercegovini? Je li naša želja da uistinu gradimo federaciju kao zajednicu Hrvata i Bošnjaka? Je li to da gradimo Bosnu i Hercegovinu kao zajednicu 3 konstitutivna naroda? Je li to da mi tražimo kakvu takvu autonomiju, entitet, kako god ga mi zovemo? Ali mi moramo to jasno znati i zato treba biti sposoban žrtvovati se i ginuti. Ali ja ne vidim danas da itko se žrtvuje, da gine. Ja ne znam, možete li vi uopće spomenuti da je netko u Bosni i Hercegovini podnio ostavku zbog svog nerada ili nemarna rada u ministarstvu ili loših rezultata? Nitko, ni za što ne podnosi ostavke. To je jedina zemlja na svijetu gdje nema odgovornosti, gdje nema ostavki, gdje zapravo ti, ako nešto i pogriješiš, samo ćeš biti premješten s jednog mjesta na drugo, možda čak i bolje. Recimo, ja kroz svoje pisanje neprestano ukazujem na važnost donošenja izbornog zakona. Zašto? Ne zato da bi, kako se često zlonamjerno imputira, da bi HDZ vječito ostao na vlasti ili Dragan Čović da bi vječito ostao na vlasti, nego upravo suprotno. Da mi kao građani ove države, igrom slučaja hrvatske nacionalnosti, kao takvi prepoznati u Ustavu, da možemo birati i smjenjivati te političare. Hrvati u Bosni i Hercegovini danas nikoga ne mogu smijeniti, jer ne postoji dovoljno jaka veza između birača i onih koji su izabrani. Recimo, ne postoji nikakva veza između birača i hrvatskog člana predsjedništva. Nikakva veza nema između njega i hrvatskih birača i hrvatski birači niti ga biraju, niti ga smjenjuju i tu nema nikakve odgovornosti. Moja pozicija je da mi trebamo novi izborni zakon koji će te stvari riješiti, ne kako bismo samo birali, nego kako bismo mogli i smjenjivati. Je li to prema vašem mišljenju dobar put da dođemo do odgovornosti političara? Jer ovako, mislim, logično je da su neodgovorni. Nitko ih ne tjera na odgovornost. Ovaj izborni zakon, naravno da je po hrvatsku zajednicu i naš narod koji je konstitutivan najgori, jer jednostavno, zbrajajući matematiku, mi smo tu na gubitku. I dovodi nas u tu nemoguću poziciju koju vi kažete, dakle, da je nemoguće unutar Hrvata dovesti do natjecanja.
Do pluralizma. Da, do pluralizma. Da mi danas možemo kazati ima li netko bolji, ima li netko kaže da ovi nisu dobri, pa oni kažu evo mi želimo biti pokazati da smo bolji, pa će taj narod ocijeniti za 4 godine jesmo li mi bolji ili ne. Ali ne, mi nemamo kad ni mogućnosti, mi nemamo gotovo taj luksuz da mi razmatramo o rezultatima koji su postigli naši predstavnici u Sarajevu ili u Mostaru, bilo gdje da jesu, nego mi jednostavno samo razgovaramo hoćemo li preživjeti. Dakle, čovjek koji živi u situaciji hoće li preživjeti, on nema mogućnosti da razmišlja o idejama, da razvija kreativnost, da domišlja ekonomski prosperitet. To je nemoguće. Dakle, u Bosni i Hercegovini Hrvati su baš u takvoj situaciji. I mi jesmo tu preglasani, nadglasani, majorizirani i tako dalje. Možda jednom puzećom popustljivošću se došlo do toga. Jer bilo je trenutaka kad se moglo reći ne, bolje da nema vlasti nego da je svakakva vlast. Bolje da je nema. Evo mi smo imali situacije u Bosni i Hercegovini koliko nema vlasti pa se ništa nije dogodilo, niti smo išli naprijed ni natrag, to znači da vlast uopće nema nikakva velikog utjecaja, nego da smo mi jednostavno sklop raznih nuspojava koje se događaju na europskim tržištima, na geostrateškim političkim mapama i mi smo samo tu jednostavno jedan dio te male priče. I u tom smislu Hrvati se moraju izboriti za izborni zakon, ne naravno da bude bilo tko tu privilegiran, nego da jednostavno mi Hrvati možemo izabrati sebi svoga člana predsjedništva, jer nemoguće je da jedan Željko Komšić može biti član predsjedništva. To je dakle država koja sama sebe tako ruši. I zato ja smatram da nitko u Bosnu i Hercegovinu ne ruši nego takve ideje. I Željko Komšić je najveći rušitelj Bosne i Hercegovine nakon Mladića i Karadžića. To tvrdim odgovorno. Upravo zbog tih ideja, zbog tog jednog mentalnog monopola gdje on misli... I nasilja nekakvog, to je, mislim, cijela ta pojava, cijeli taj fenomen u podtekstu ima određeno nasilje. Apsolutno, to je znači jednostavno nasilje nad zdravim razumom. Prvo to, drugo nasilje nad jednim onim uobičajenim ljudskim moralom i čestitošću. Higijena duše postoji. Dakle, i ta priča, on branitelj Sarajeva, oprostite, prvi branitelji Sarajeva su pripadnici HVO-a, Hrvatskog vijeća obrane. Ma koliko se to Sarajevskoj čaši sviđalo ili ne. Jedini prvi branitelji Bosne i Hercegovine su pripadnici HVO-a i Hrvatskog vijeća obrane. U vremenu dok vođa Bošnjaka, tada muslimana, Alija Izetbegović, govori da to nije njegov rat. Znate šta znači kad ti kažeš ovo nije moj rat? Ti si zapravo izručio svoj narod kao ovce na klanje, da se izrazim biblijski, što se dogodilo, nažalost, stravični genocidi u Srebrenici i na drugim Žepi i drugim mjestima, što su Srbi učinili prema Bošnjacima. Dakle, u tom trenutku kada jedino HVO brani Bosnu i Hercegovinu, američki povjesničar Harris kaže da nije bilo Herceg Bosne, da nije bilo HVO-a, da se ne može danas razgovarati o Bosni i Hercegovini. Nije o kakvoj Bosni i Hercegovini. Dakle, agresori na Bosnu i Hercegovinu su bili Srbi, jugokomunistička vojska, ravnodušnost je pružio Alija Izetbegović, nije htio braniti svoju Bosnu i Hercegovinu, kaže to nije moj rat. A danas pričati da je Bosna i Hercegovina cjelovita, ta ideja priča, a kad je bilo napadnuto Ravno, koje je mjesto u Bosni i Hercegovini, on reka to nije moje. Do dan danas se taj događaj ne priznaje. Ali to je nemoguće. Mi ne možemo danas, to je ta jedna laž koja se putem medija plasirala većini bošnjačkog stanovništva, ali oni moraju znati istinu. Dok Bošnjaci ne razotkriju istinu o počecima rata u Bosni i Hercegovini, nitko neće do kraja shvatiti ni njihovu veliku tragediju koju su pretrpjeli u Bosni i Hercegovini. Stvarno ratne traume su i dan danas silno duboke i svakodnevno ih se podgrijava. Mi možemo vidjeti, evo, ako samo površno pratimo medije, danas ćemo čuti bar 30 puta riječ rat. Ili u prošlom značenju ili u nekom budućem. Kako izaći iz tog začaranog kruga? Stalnog podgrijavanja ratne traume i stalnog njenog oživljavanja i nikako da se dogodi neko prevazilaženje tih trauma, da se napokon kao ljudi rukujemo i idemo dalje sa svojim životima. Pa to je sigurno. Oni koji pričaju o ratu, prije svega bi trebali reći kad taj rat počne, mi ćemo poslati svoje sinove i kćeri da oni ratuju, ali ne, bojim se da će sinovi i kćeri
kad počne taj njihov rat o kojem oni pričaju, biti vjerojatno u stanovima u Beču ili u Rimu ili u Zagrebu, koje su osigurali na teret upravo tih građana koje sada tjeraju u rat. O ratu pričaju oni koji žele vječno vladati u miru. Dakle, jednostavno to je princip zastrašivanja naroda i puka. Obični ljudi u Bosni i Hercegovini, kad kažem obični, to znači ovi koji nisu javno istaknuti i koji nisu u vlasti, su prekrasni ljudi. Dakle, ja mislim da nema mirotvornijih ljudi nego u Bosni i Hercegovini. Mi nekada previše neiskreno govorimo o sebi. Mi jedni druge čak napadamo da su oni fašistoidni, da su oni previše zločinci. Pa mi otiđite u sve metropole Europe gdje nam propovjedaju o demokraciji, gdje su nam poslali nekakve svoje ovdje predstavnike da nas uče demokraciji, na njihovim trgovima su zločinci. Ja sam nedavno bio u Briselu, ja pitam ko vam je ovaj? Taj pobio je toliko ljudi u kolonijama i tako dalje. Dakle, na trgovima Pariza, na trgovima Brisela, na trgovima velikih europskih gradova su zapravo, Londona, da ne pričam, su zapravo zločinci. A oni nama pričaju da smo mi zločinački narod, da su stanovnici Bosne i Hercegovine tako zli. Dakle, i Srbi, i Bošnjaci, i Hrvati su puno bolji nego li se u medijskoj sceni želi o njima reći. To je divan, krasan narod, samo što jednostavno nemaju ljude koji ih mogu povesti pravim putem. Nevjerovatna je razlika između medijskog predstavljanja života u Bosni i Hercegovini i onoga što se uistinu na terenu događa. Dakle, tko god živi ovdje zna da je nevjerovatno velika razlika. Što nam to zapravo govori o nekim silnicama koje modeliraju ovo naše društvo? Pa govori nam da mi danas imamo dva paralelna svijeta, osim što imamo tri društva kao hrvatsko društvo, bošnjačko društvo, u političkom smislu govorim, srpsko. Mi imamo danas apsolutno jedan ponor. To je kao crveno more da se rastvorilo između običnog svijeta i naroda i političkih vođa, koji su se, ko zna iz kojih razloga, jednostavno udaljili od svog, ne samo biračkog tijela, nego od svojih ljudi, koji su jednostavno postali bešćutni. Oni ne vide, ja vam to garantiram, oni ne vide u kakvom stanju žive ljudi. Jer oni su okruženi ljudima koji im pričaju bajke. Oni se jednostavno vjerojatno bude svako jutro u Beverly Hillsu, a ne vide oko sebe ljude koji nemaju taj dan djetetu dati 2 marke da kupe sendvič u školi. Oni to jednostavno ne mogu razumjeti da to postoji uopće. Dakle, toliko je postala ta razlika između lidera i običnog svijeta, da je to više nepomirljiva činjenica. Ali taj narod opet u toj nemogućnosti da bira drugačije, da ima vremena razmisliti, jednostavno je na jedan svojevrstan način mentalno zarobljen. Zarobljen. Kao da je omeđen nekim silnicama izvana ili iznutra, da on nema mogućnost da iz toga iskorači, da iziđe, da započme. Ubila se nada. Najgore kad se izgubi jedan osjećaj da može biti drugačije. Znate, ljudi kod nas pričaju, ništa se tu ne može promijeniti. To je jednostavno tako. Ja mislim da tu počima kraj nečega. Kraj nečega. A kamoli da mi govorimo, može se nešto učiniti, možemo danas učiniti ovo društvo boljim. Mi danas, evo, kao crkva, mi smo pozvani navještati, osim Isusovog govora, i socijalni nauk crkve. I danas se i mi možemo pitati unutar crkve, jesmo li mi danas dovoljno uz radnike, jesmo li mi danas dovoljno uz majke koje rade po našim trgovačkim centrima ili nekim tvornicama za 600 maraka. Jeste li? To je veliko pitanje. Evo ga ja ga iznosim. Kad govorimo sada o političarima i njihovim nekim, slobodno možemo reći, grijesima. Političari su redovito u prvim klupama, u crkvama, u prvim safovima, u džamijama. Stječe se dojam da su, evo ja ću ovako govoriti ovo što bolje znam, konkretno ljudi iz crkve da su u prilično dobrim odnosima sa političarima. Sad mene zanima, kolokvijalno rečeno, pritisnete li ih nekad i kažete, čovječe, šta radite vi? Događa li se to ikad? Pa znate šta, političari biraju mjesta gdje će biti počašćeni. Dakle, oni jednostavno ne prepuštaju se
riziku da će negdje doći gdje će moći čuti pravu riječ. Pa možemo je nazvati kritikom, pravu riječ. Dakle, meni nikada nije bila želja, mene uopće ne zanima kadrovska politika. Mene uopće nije zanimalo tko je negdje ministar, tko je predsjednik, u smislu imena i prezimena. Mene kao svećenika, fratra ili ako hoćete običnog stanovnika ove Bosne i Hercegovine zanima kako čovjek koji je dobio povjerenje radi svoj posao. Je li barem nastoji da bude moralno čudoredan, da bude pravedan, da ne moramo sve činiti, ne znam, nija po nepotizmu ili korupciji. Dakle, jednostavno političari u Bosni i Hercegovini nađu sebi džamiju u kojoj se Bogu mole, nađu crkvu i nađu parohiju gdje će oni doći, gdje će možda biti u prvom ili posljednjem redu, za mene apsolutno nebitno, i naravno sutra će o tome biti u svim medijima i obični čovjek stekne dojam da crkva je uz njih. Ali nije, ja mislim da je to zlorabljenje crkve. Zato ja kažem danas, kad ljudi kažu crkva se miješa u politiku, ne. Mi imamo jedan suprotni problem. Politika se miješa u crkvu. I danas je krivi dojam, ja evo družim se puno sa kolegama svećenicima i dobivam od njih support ako hoćete, zbog mojih nastupa, imam i pismenih na stotine gdje kažu svaka ti čast, fra Mario, i u ime mene si to rekao, ja nemam hrabrosti, nemam mogućnosti, neki kažu ne znam, treći kažu pa život nam je malo ukaljan, pa nemamo mi tu mogućnost, i mi smo nekada sudjelovali u tim dilovima kad se dijelilo sa te trpeze neke sinekure ili se tražila veza za nešto ili se kupovale orgulje, ne znam nija što. Ja razumijem donekle te svećenike koji u tom trenutku nisu razmišljali o tome šta to znači. Ali danas mislim da je uvijek uloga Isusovih sljedbenika, ajde rečeno građanski, biti oporba. Ne u smislu protiv ljudi, ne. Nego mi moramo u ovoj svijetu nositi one parametre i poglede ili mentalitet Isusa Krista. I to je moja zadaća. Dakle, ja nemam nikakve potrebe da se bavim politikom, to je meni apsolutno dosadno. I ove mnoge stvari koje ja radim, ja volio da nikada ne moram to činiti i pisati svoje kolumne, da imamo mi danas 10 ljudi, da su upravo oni o kojima ja pišem dopustili da postoji 10 onih koji će to raditi, pa naravno da to fra Mario ne bi radio. Ja bi rađe, ne znam, ja otišao baki u selo i pio s njom kavu i pričali o kraljevstvu Božjem. Ovdje se otvori jedno 10 tema koje sve pamtim rečenice, ali idemo ovako. Kolika je zapravo odgovornost crkve za ovakvo stanje u društvu? Evo, govorit ćemo, jer možemo na konkretnom primjeru i zato ste i vi pozvani ste govoriti o tom, unutar hrvatskog naroda. Dakle, imamo jednu pasivizaciju cjelokupne nacionalne zajednice u Bosni i Hercegovini. Vidimo da ljudi kao u znak protesta iseljavaju pa kažu ode ja sada, eto vas tamo, ja odoh. Onda imamo ljude iz crkve, svećenike, koji daju vrlo kontroverzne izjave koje idu izravno na štetu tog naroda iz kojeg su i oni sami potekli. Onda imamo jednu šutnju svećenika u javnosti. Vi ste jedan od rijetkih koji javno i bez zadrške govori o mnogim problemima. Netko će se složiti s vama, netko neće, ali Bože moj, to je tako. Dakle, da se vratim na pitanje, kolika je zapravo odgovornost crkve i crkvenih ljudi za ovo stanje u društvu? Je li se moglo više uraditi? Jesu li se načinili možda neki grijesi propusta? Uvijek se može više uraditi. Tu apsolutno stoji odgovornost i crkve kao institucije, a onda i, recimo tako, njezinih članova, biskupa, svećenika. Odgovornost postoji. Mi ne možemo zapravo prati ruke poput Pilata i kazati nas se to ne tiče. Isto s druge strane postoji opasna teza koja je baš možda prije jedno pola godine osvanula u jednom dnevniku, dnevnoj tiskovini, da tu je bilo svi smo mi odgovorni za ovo stanje. To je najpogubnija stvar ili konstatacija. Dakle, to je relativizacija. Nismo mi svi. Dakle, svatko je u svojoj mjeri. Crkva može biti odgovorna ukoliko nije, a bilo je naravno dobrih reakcija, bilo je nekih trenutaka gdje je crkva zbilja davala input, davala jedan ton dobroti i tako dalje, ali kasnije se to negdje na putu pogubilo. Ja to kažem možda iz nekih slova konformizam,
Zavladao je konformizam. Pazite, meni je danas lakše ovdje ne govoriti da mi pričamo o nekim drugim stvarima, jer prvenstveno moje poslanje je propovijedanje, pun je moj YouTube propovjedi, predavanja o različitim vjerskim temama i to ja 99% govorim. Ovo su iznimke kad ja nastupam i govorim o stvarima koje prvenstveno nisu moje izvorne želje ili poslanje. U tom smislu se nastao je konformizam. Jednostavno lakše je šutjeti, nećete nitko prozivati, neće nijedan komentar na društvenim mrežama biti loš od tebi, ti si jedan fini svećenik, dobri, fini, pobožni, ali međutim ono što je Hošea tamo govorio u Starome Zavjetu, narod gine zbog neznanja. A tko je dužan mu govoriti istinu nego pastiri? Tada je Hošea to i uputio, ajde recimo pastirima toga vremena. Starozavjetni prorok Hošea. Narod gine u neznanju, nestaje u neznanju. I danas mora crkva biti ta, kao što je činila to kroz povijest i čini u velikoj mjeri i danas, najvećim dijelom, jer u Bosni i Hercegovini, budite uvjereni, da nije naših župa i katoličkih zajednica, kao što u inozemstvu da nije katoličkih misija, hrvatski identitet i uopće mi kao politički narod bi nestali. Tu nema nikakve dileme. To što neki to ne razumiju ili ne znaju to vrednovati, to su problemi njihove podkapacitiranosti i nemogućnosti čitanja znakova vremena. Ali crkva mora biti dosljednija. Dakle, ne konformizam, ne koketiranje. Dakle, nećemo mi danas umrijeti ni opstati. Ja bih radije da mi u Bosni i Hercegovini pod vedrim nebom govorimo mise i da se kao vrijeme Turaka skrivamo po vrtačama ili našim golim ledinama, nego li da možda govorimo mise u nekim crkvama koje su možda izgrađene i donacijama korumpiranog novca. Je li konformizam kad kardinal Puljić na prijem pozove Željka Komšića? Je li konformizam kad apostolski nuncij Pecuto da neku nagradu krugu 99 pa je onda povuče? Jesu li to konformistički potez? Mislim, moramo biti pošteni. Ja nikada ne mogu ući u kožu kardinala Vinka Puljića, kojeg jako cijenim. Ali recimo, ja da sam na njegovom mjestu, ja ne bih pozvao Željka Komšića. Ako bi ga pozvao bi ga u svoj ured privatno, pa bi mu rekao što ga slijedi. Ono što sam rekao u jednoj emisiji u Sarajevu, a to je da on odrekne se svoje službe. U ime upravo Bosne i Hercegovine, ne Hrvata. Dakle, ne treba Željko Komšić ništa učiniti u ime Hrvata koje eto kao predstavlja lažno. Nego u ime Bosne i Hercegovine, u ime procesa u Bosni i Hercegovini. To je trebalo učiniti. Što se tiče apostolskog nuncija, on je vjerojatno nedovoljno informiran. I tu mislim da je manja njegova krivica, veća je krivica onih koji su ga okruživali, koji su ga morali uputiti i informirati i pripremiti kao apostolskog nuncija koji ne može sve znati, jer i mi živimo svi u Bosni i Hercegovini, pa ne znamo tko nam podvaljuje, ne znam ni ja, pod rog nešto drugo. Dakle, tu su odgovorni oni koji su njegovi suradnici, koji su trebali reći što je taj krug 99, ne samo da ne zavrijeđuje nagradu, nego je on predmet propitivanja. Ovdje samo želim da naglasim zbog gledatelja, nas dvojica uopće ne razgovaramo o Željku Komšiću kao osobi, nego samo o fenomenu koji on predstavlja. Kao osoba on može doći bilo gdje, nego je riječ o funkciji koju je on na prevaru uzeo i zapravo je zloupotrebljava cijelo ovo vrijeme. Dobro, idemo dalje malo još o crkvenim stvarima. Razgovaraju li biskupi između sebe, evo ako kažemo da je apostolski nuncij bio neinformiran? Tko ga informira? Pa to je pitanje, dakle ja mislim da je danas inače deficit općenito u društvu drugih ljudi. Dakle mi nemamo deficit prvih ljudi, vođe se uvijek može naći. Tko će biti prvi, tko će biti glavni, toga ima. Po samoj činjenici strasti ljudi za vlasti i funkcijom, ali danas u našem društvu trebaju dobri drugi ljudi, pod navodnicima, drugorangirani, treće rangirani. To su oni iz baze koji zapravo vode i upravljaju svijet. Mi još nismo to naučili u crkvi, zbog jednog hijerarhijskog modela djelovanja
koji mora postojati, s jedne strane je dobar, ali s druge strane je u današnjim okolnostima možda doveden u situaciju gdje nije do kraja moguće tako izraziti sva snalaženja u ovom svijetu. Zato su važni drugi najbolji, treći najbolji. I ovaj svijet danas ne vode oni koje mi vidimo svaki put na televizoru. Ne vode ovaj svijet predsjednici. Nemojmo biti naivni da ne znam ni ja, Macron ili netko drugi odlučuje o sudbini Francuske. Ne. O sudbini Francuske odlučuju velike multinacionalne kompanije, konglomerati veliki, koji su zapravo omogućili i izabrali gospodina za predsjednika i tako i u mnogim zemljama. Tako unutar crkve mi moramo danas početi učiti da su nam jako važni ljudi kojima se mi okružujemo. Da ne budu to dodvorice, da ne budu to puki ljudi koji samo slušaju. Ja kažem, što će čovjeku suradnik ako on potpuno misli kao ja? Što će meni na župi suradnik ako čovjek taj potpuno misli isto kao Fra Mario? Ja od njega nemam nikakve koristi osim da mi doda vodu ili ne znam nija da mi pokosi travu oko crkve. Meni treba čovjek koji će mi reći, Fra Mario, pazite, ono kad ste govorili, zbog tog trebalo je biti drugačije. To je doprinos. Unutar crkve takav dijalog treba i model razviti. Hoće li toga biti, pomalo se kreće. Evo, ja imam prigodu da često budem u različitim biskupijama i gosti, razgovaram s tim biskupima i dolazi jedan val novih biskupa koji malo drugačije gledaju na te stvari i rekao bih koji prepoznaju da se više ne može iz ureda samo snagom službe biti autoritet, nego da moramo malo puno više ući u arenu i u borilište ovog svijeta da mi budemo čimbenik. Ti moraš biti dionik, čimbenik. Tebe ako nema na terenu, ti nisi u utakmici. Kad govorimo o drugima i o trećima, to je jako zanimljivo. Ako ih nema u crkvenim krugovima, šta onda očekivati u strankama? Jer mi danas imamo političke stranke koje njeguju kultove lidera, gdje je lider diže se na pijedestal maltene božanstva, da ne budemo ovdje bogohulan. Ali u tome smjeru stvari se kreću. Šta kaže lider, ko da je u kamenu uklesano. Da, toga u crkvi ima. Neću reći da nema ovih drugih i trećih, ali pitanje je koliko su oni prepoznati. Jer mi danas imamo strah, čini mi se, od ljudi koji znaju. Imamo strah od ljudi koji su bolji od nas. Imamo strah od onih koji donose nove ideje. Zato što treba počinjati iz početka. Dakle, ljudi se jednostavno naviju kao sat na određenu radnu temperaturu i oni tu i samo kažu ne talasaj. I to stvara te, recimo tako, zatvorene, začarane krugove gdje nema talasanja, držimo stvar pod kontrolom samo da ne bude ono najgore, a vrlo se malo razmišlja gdje možemo, ono što kaže Isus, duc in altum, izvesti na pučinu, ondje gdje je zapravo možda i protivni vjetar, gdje imamo navalu valova, gdje ko zna hoćemo li opstati, a bez tog rizika, bez tog iskoraka, mi ne možemo ni u duhovnosti napredovati. Duhovnost je isto iskorak. Duhovnost je zapravo izići iz sebe, iz svoga ega, iz svoga ja i dopustiti Bogu da uđe u naše dubine. Tako i na svim drugim razinama, ako duhovnost to zahtijeva, onda to sigurno zahtijevaju i druga područja čovjekovog života i djelovanja. I moramo mi boriti se danas u našem vremenu i prepoznavati dobre ljude. Mislim, mi danas imamo jako dobrih ljudi. Ja mislim ovako, što se tiče crkve u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, ja vam mogu sa potpunom odgovornošću izjaviti da na svijetu, cijelome svijetu, govorimo o cijelome svijetu, nema boljih svećenika i biskupa nego što su crkve Hrvata. Ali to nas ne smije uljuljati, jer ti možeš i najbolji tim, najbolju nogometnu ekipu, ako nema strategije, ako nema stratega, ako nema ideje, uzaludno imati u ekipi 10 Modrića, ako mi ne znamo tko će stajati na golu, ne mogu svi izvoditi korner. Tako u tom smislu mi imamo ljude, imamo sjajne svećenike, divne biskupe, ali moramo jedanput još malo saslušati se jedni druge i probati se malo u ovom svijetu ne snaći, nego ostati i dalje navjestitelji Isusa Krista. Ne postoji okolnost koja je teška. Postoji samo izdaja ili svjedočanstvo.
To je crkva, uvijek. Ili si izdaja, ili si svjedočanstvo. A to sada priklanjati se današnjim pričama, dnevnoj politici, to je apsolutno put zatajenja nauka Isusa Krista. Vi dosta radite sa pukom duhovne obnove. Evo, prije nekoliko tjedana vidio sam da je stvarno bilo prepuno mladih ljudi, ne samo mladih. Kakvo je stanje duhovnosti među pukom? Pa teško je to odgovoriti. Sa duhovnosti, mislim, komplicirano razumijem pitanje. Da. Ljudi traže Boga. Dakle, evo ja često držim seminare i po domovini, i po svijetu, i u svojoj župi uvijek. Evo sad kada je bilo na Kočarinu prije nekoliko tjedana. Dakle, jednostavno, crkva ne samo da je prepuna, to je velika crkva. To ljudi dođu sat vremena prije da mogu imati mjesto u crkvi. Svaku večer voze po 2 sata automobilom. Ljudi traže Isusa Krista. Ljudi traže Boga. I samo ga treba ponuditi. Dakle, duhovnost je, rekao bih, danas u situaciji gdje mi moramo nju samo probuditi kod čovjeka i u čovjeku. Danas mladi osobito, dakle mi imamo medijsku sliku kao sve manje mladih ide na misu, sve manje su religiozni. To nije istina. Danas možda mladi na drugi način doživljavaju svoju vjeru, na drugi način prakticiraju svoju vjeru. To je prije bilo u drugim okolnostima drugačiji izričaj vjere, ali ne znači da je on u srcu manje vjernik, manje katolik, manje žedan Isusa Krista nego je bio to prijašnjih godina. Meni moji nutarnji osjećaji kažu kad vidim te ljude, a doživljavam ih, kažem vam, putem duhovnih obnova baš često, kažu da nikad kao danas čovjek nije žedan Boga, ali samo ga treba Isusa Krista ponuditi. Dakle, ne ponuditi neku kamilicu, ne ponuditi neku razvodnjeno evanđelje, ne prilagođavati Božje zapovjedi svijetu, ne, čovjeka treba prilagoditi Isusu. I možda nam se danas čini paradoksalnim, možda i vama. Danas mlad čovjek hoće autentična Isusa Krista. Hoće Isusa Krista iz Nazareta. Ne Isusa Krista nekog pomodarstva. Ne Isusa Krista koji je prekodiran za našu upotrebu dnevnu. Nego baš onoga zahtjevnog Isusa Krista. Radikalnog Isusa Krista. Koji je znao reći što je što. Sad me to podsjeti na jedan genijalan stih grupe Letu štuke. Kaže, šta je sreća, da li zlato crno ili čiste duše zrno. Mislim da na tom tragu da danas se generalno u svijetu, ne samo mladima, svim ljudima ovog svijeta nameću im se materijalne vrijednosti kao ultimativne vrijednosti. Dobar si i pametan i važan onoliko koliko para imaš. I to danas, mislim, to je jedna pošast. Ali evo, sudeći prema vašim riječima, mladi ljudi ipak prepoznaju da zlato crno ipak nije samo sreća. Pa prepoznaju ljudi, jest to teže prepoznati. Dakle, za sve što je vrijedno treba truda, treba žrtve, treba vrijeme. A za ono što je jednostavno i lako, to ide brzo. I upravo ta utrkivanja sa tom brzinom, sa tim trčanjem čovjeka izluđuje. Gdje on zapravo hvata svoju sjenu. Ali mislim da ljudi ipak u konačnici prepoznaju vrednote i vrijednost i baš ako hoćete iz ovog medijskog svijeta. Ja sve više prepoznajem da mediji sami sebe uništavaju jer je postala takozvana kakofonija. Bezbroj programa, bezbroj vijesti, bezbroj emisija koje više nitko ne prati. Da, samo se nadglasavaju međusobno. Ništa. Da. A sad postoji jedan novi smjer gdje ljudi ciljano traže. On će tražiti ovaj vaš podcast, idem to poslušati. On će tražiti propovjed fratra, idem je čuti. On će se potruditi navečer kad će čuti tu emisiju i to je korisnije. Dakle, pitanje je utjecaja medija. Mi danas samo istražujemo gledanje medija, što je apsolutno krivo. To vam isto kao čovjek koji je prošao pored izloga pića, koliko je ljudi prošlo pored pića, vidjelo da ima tamo, ne znam, nija žutog soka. Pravo je istraživanje koliko je konzumiralo taj sok. Tako i to, danas utjecaj medija nije istražen. To što netko gleda neki reality show, pitanje je koliko on ima utjecaja na promjene ljudskih života ili neko gostovanje, ali kad čovjek sam se potrudi, idem ja to slušati u miru sat vremena, to njega kreira i mijenja. To je utjecaj. Dakle, ja kažem, korisnije je da čovjek sluša neki dobar govorni sadržaj, da ih 10 slušaju, to je više utjecaja nego da ih 1000 sluša top listu. Tako je.
Koliko smo mi kao stanovnici ove države, kao pojedinci, koliko smo mi danas slobodni i koliko možemo donositi slobodne odluke? Pa pitanje slobode je temeljno, dakle, osim što smo dobili život, najveći dar koji nam je Bog dao je slobodna volja. I danas se upravo udara na tu slobodnu volju. Ja sam baš na ovom duhovnom seminaru koji ste spominjali govorio o tome kako se vrši određeni atak, udar državni i društveni na brak, na obitelj, na spolnost. I danas se ne dopušta čovjeku da on slobodno odlučuje. Dakle, te odluke su naše, jesu oni s našim pristankom, ali što je prethodilo našem pristanku? Dakle, mi smo jednostavno dezinformirani, izmanipulirani, opijeni, onda mi na temelju toga donosimo nekakvu svoju odluku, ali ona nije ispravna. Gotovo nije uračunljiva, kao što se u sudskim procesima čovjek uzima kao olakotna okolnost ako nije bio uračunljiv. Ja bih rekao da danas većina stanovništva nije uračunljiva kad donosi svoje odluke. Jer ako smo mi pod utjecajem marketinga, pod utjecajem promidžbe, naša slobodna volja je sužena, skučena ili je dirigirana. Dakle, vrlo malo je danas slobode, prave i slobodne volje i u tom smislu ja i vidim zašto mi danas nemamo ljudi koji drugačije razmišljaju, koji mogu slobodno iznositi svoje ideje, jer nema slobode. Čovjek koji nema slobodu, on ne može biti intelektualno kreativan, jer je korumpiran, ucijenjen, zastrašen, ne znam ni ja, bilo čime je on pritisnut. Može biti i nesvjesno. Može biti nesvjesno da je neslobodan, da nije svjestan da je neslobodan. Nema mentaliteta slobode. Da, imam još jedno važno pitanje koje samo želim ovdje malo prodiskutirati. Dakle, ranije ste malo kazali kako crkva i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini ima sjajne ljude i što stvarno dijelim to mišljenje. Međutim, mi ovdje u Hercegovini imamo dvije kontroverze. Jedna se tiče hercegovačkog slučaja, druga se tiče Međugorja gdje imamo različite stavove svećenstva. Prvo bih htio da se malo osvrnete na hercegovački slučaj i je li ga uopće moguće riješiti. Znam da je kompleksno pitanje. Ja nisam bio dionik hercegovačkog slučaja i tog vremena. Tada sam, kad je taj hercegovački slučaj recimo u jednom obliku priveden kraju, još uvijek bio student bogoslov, tako da nisam mogao izbliza to pratiti, jer to je zbilja jedan dug kontekst tamo negdje od 67. godine, pa to je išlo sve tamo preko tih raznih procesa. Svega je tu bilo. Ja mislim da hercegovački slučaj nije samo slučaj crkve, da to nije samo slučaj nekakvog, recimo tako, napetog stanja između Franjevaca i dijecezanskih svećenika, između biskupa i Franjevačke zajednice. Puno su to kompleksnije stvari i sad kad s odmakom to gledamo, sigurno u tom procesu ne možemo ni isključiti vanjske utjecaje UDBE i KOS-a koji su na takav način željeli razbijati to jedno čvrsto tkivo divnih crkvenih snaga u Hercegovini, bez obzira govorili o Franjevcima ili dijecezanskim svećenicima, tako da se i tada možda iz tih nekih kuhinja gradila ta napetost koja se hranila, koja se poticala i tako da je to jedno vrlo zamršeno pitanje koje će, ja mislim, riješiti, nažalost, biologija. Evo, naš biskup koji je sada pri odlasku je sam rekao u jednoj emisiji Laudato televizije, bio sam dionik tada kad se snimala ta emisija, istog dana smo bili na snimanju, rekao da on nije to riješio. Da, on je to pisao i da je to njegova da je zatim najviše žali što to nije uspio riješiti. Eto, on kaže da to nije uspio riješiti. Sada kada dođe novi biskup, ja mislim da će taj novi biskup imati i zadatak da pokuša to riješiti i zadatak da pokuša sebe repozicionirati u odnosu prema Međugorju, jer su nastale potpuno nove okolnosti. Međugorje je na neki način izuzeto od Hercegovine općenito, poslan je apostolski vizitator, nadbiskup Hozer, to je sad jedna potpuno druga priča. Ali ja se ovdje usuđujem sad kazati, ajmo sad apstrahirati i od hercegovačkog slučaja i od Međugorja. I tu se pokazuje koliko smo mi brojčano mali narod, a onda možemo govoriti koliko nismo imali utjecaja. Da se ovo sve događalo, primjerice u Italiji,
potpuno sam uvjeren da ne bi bilo ni ovakvih sukoba, ne bi bilo ovakvih teških stanja gdje smo zapravo sami sebe međusobno optuživali, donosili teške odluke, preko koljena neke, ljudi su konkretni stradali, mnogi su svećenici možda izgubili svoj žar i mar da rade ovdje u Hercegovini upravo zbog tih teškoća i ja mislim da je to jedan grijeh kojeg mi svi moramo pomalo kroz pokoru, kroz pribranost, kroz molitvu predati Gospodinu da zacijele te rane i da možemo započeti iz početka, jer Hercegovina je mjesto, ja mislim kad u Hercegovini počne popuštati ovaj jedan vjerski identitet i kršćanstvo, katoličanstvo, da je to ono pravo predziđe kršćanstva i kad se taj zid sruši, da će biti veliki problemi u svijetu. Dobro. Ovaj razgovor snimamo i povodom Uskrsa, najvećeg kršćanskog blagdana. Što je glavna poruka Uskrsa za pojedinca? Život. Život je poruka Uskrsa, je uvijek život, jer Isus je pošao na križ zbog čovjeka. I to kakva čovjeka? Grešna čovjeka. Evo, kao što sam i sam. Grešna, slaba čovjeka. Da se pobjedi taj grijeh. Grijeh je smrt. Smrt je kraj. Grijeh je kultura smrti. I danas je poruka Uskrsa da jedino možemo živjeti s Isusom. Ne samo u vječnosti, nego i ovdje na zemlji. Danas kad se u ovom svijetu propagira kultura smrti, kad mi imamo strašne stvari da nedavno jedna gospođa u Zagrebu pred Banskim dvorima hrvatske vlade nosi na sebi neki transparent i ja sam abortirala. Da smo mi normalno društvo, govorim i o svijetu, ne samo o našem društvu parcijalno, ta žena bi trebala biti privedena od sustava, suđena jer je učinila ubojstvo. Ne, mi tu govorimo o ljudskim pravima. Dakle, govoriti o ljudskim pravima, a ne govoriti o zločinima je tema za smijeh. Tako da mislim da je tema Uskrsa uvijek tema života. Da mi uistinu budemo na strani života, da se odmaknemo od grijeha, da se odmaknemo od smrtnosti. A čovjek je uvijek smrtan kad čini zlo, kad upada u tamu. Zato Isus kaže, ja sam došao donijeti svjetlo. I ta njegova želja da sve privuče k sebi i kad oprašta grešniku na križu i tako dalje, je zapravo želja da ovaj svijet se preobrazi, da mi postanemo sveti ljudi. Dakle, Isus želi da budemo sveti, ni manje ni više. On ne govori, kaže, budite dobri, budite bolji nego drugi, nego budite sveti i savršeni. I zato je poruka Uskrsa uvijek, propitati sebe, je li mi danas živimo u grijehu i smrti ili živimo ovim Isusovim vrednotama evanđelja i toj vječnosti koja je ljepota nutrine i duše, koja je sloboda u biti. Život je uvijek sloboda. Mi kad smo na svjetlu, mi vidimo, a kad smo u tami, kad je mrak, onda jednostavno se osjećamo loše. A čovjek danas grijeha se ne može osjećati radosno, ispunjeno, sretno, zato danas imamo tolike depresije, tolika nezadovoljstva, isfrustrirane ljude, jer ne mogu naći zadovoljstvo van sebe, jer u nama je hram Duha Svetoga, u nama je Božja iskra radosti, smislenosti i ljepote života i ko to ne susretne, teško može razumjeti o čemu ja govorim uopće. Nikad veće materijalno izobilje, a nikad veći duševni problemi za modernog čovjeka. Vrijedi li ovo što ste sad kazali i za društvo u cjelini? Pa sigurno. Mislim da ja nekada čak sam možda malo i tu preglasan kad kažem da hrvatsko društvo ili mi Hrvati, katolici, govoreći jednako i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, pitanje imamo li mi uopće pravo da nam bude bolje. Kada se godišnje učini 35 do 40 tisuća pobačaja ili ubojstva nevine dječice. Pazite, djetetu malom od 17. do 21. dana, dakle ni 3 tjedna, srce kuca. Srce kuca. I ako moj narod je prihvatio kulturu smrti, odakle nama pravo tražiti da ćemo zadobiti život ako ubijamo svoju najneviniju djecu? Onda jednostavno mi ne možemo doživjeti preporod. Ja tu mislim da se naša preobrazba duhovna tek može tada dogoditi kad mi prihvatimo život, kad mi prihvatimo radost djece, kad mi prihvatimo dječji plač, kad se mi odmaknemo od ovih bolesnih strujanja nekih feminizama.
Naravno, prava žena nitko drugi ne poštuje više nego li sam Isus Krist. Sam Bog. Jednako dostojanstvo i muškarca i žene. I nema tu dalje se ništa više reći. Tko to ne čini, naravno da ga treba poučiti. Ali danas shvaćati ženu koja ne smije i ne treba biti majka je zapravo kao da igraču uzmeš nogometnu loptu, kažeš mu trči po igralištu, ti si dobar nogometaš, ali ti ne damo loptu. Dakle, žena koja u sebi nije bar duhovno majka, ona ne može biti ispunjena. Ja s tim ženama razgovaram. Ja vam ne govorim ovo iz knjiga. Ja vam govorim iz iskustava čak i onih žena koje su bile članice feminističkih udruga, koje su doživjele obraćenje, koje su izišle iz toga pakla. Na neki način ja to zovem kao neka svojevrsna kriptomasonska loža gdje se uvede te žene koje zapravo isfrustrirane, nezadovoljne, traže neka svoja ženska prava, a zapravo su prešutile glavno svoje pravo da budu majke, ta privilegija nevjerojatna koju mi muškarci ne možemo ni domisliti kolika je milost, kolika je radost, koliki je dar ženskom biću da može biti majka. Zato mi muškarci ne shvaćamo ljepotu žena, ne shvaćamo mi veličinu žene, jer ona nije žena, ona je prije svega majka, bilo duhovno, bilo da rađa svoju djecu. Fra Mario, hvala lijepo na ovom gostovanju, ovaj mi se razgovor jako svidio. Hvala vama, mi smo bili na vi po savjetu vašeg tonskog snimatelja, Josipa, pa evo Bog vas blagoslovio sve. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali, ne zaboravite se pretplatiti na YouTube kanal podcasta Bura, vidimo se uskoro.